Moje ime je Anesa Alšić i studentica sam druge godine Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Sarajevu. Smjer Financial Management and Marketing Management. Ekonomski fakultet Univerziteta u Sarajevu spada u 5% najboljih fakulteta na svijetu i mislim da to dovoljno govori o činjenici zašto sam se odlučila za njega. Iskreno sam ponosna što u svojoj domovini mogu da studiram na fakultetu koji je u 5% najboljih na svijetu. Odlučila sam se za smjer Financial Management and Marketing Management zato što ću na tom smjeru dobiti sva potrebna znanja da bih kasnije bila uspješna menadžerica. Zašto sam odabrala smjer na engleskom jeziku? Zato što sam željela da sebi pružim više prilika za svoju daljnu karijeru kod odabira mastera i samog zaposlenja, zato što ću biti upoznata sa terminologijom i tematikom na svom maternjem jeziku kao i na engleskom jeziku. Svima onima koji zanima poslovni svijet i koji žele da imaju uspješnu karijeru kao uspješni menadžeri i menadžerce, preporučila bi smjer Financial Management i Marketing Management, na kojem predaju stručnjaci iz naše države i prestižni profesori. Sigurna sam da će Financial Management and Marketing Management smjer biti pravi izbor za vas kao što je bio i za mene.